sebi projekt suvremene umjetnosti ili muzej za suvremenu umjetnost Arsevi, produkt je višegodišnjih tegobnih nastojanja i uloga enormne količine energije koju je veliki pregalac i entuzijast Enver Hadžiomer Spahić, veliki prijatelj umjetnosti, uložio zajedno sa prekrasnim mladim timom koji su nesebično i prepoznatljivo svim poznavateljima prilika u Bosni i u Sarajevu tijekom tog užasnog rata koji se dogodio na ovim prostorima, a i sad nakon rata ljudima koji su prepoznali šta je to Arsevi. Arsevi nije jedna od kolekcija ili ideja, Arsevi nije jedna od kolekcija suvremene umjetnosti koja postoji u Europi i u svijetu i koje se stvaraju i otvaraju. Arsevi je nešto čime je, usudio bih se reći, cijeli svijet zgranut u pozitivnom smislu riječi. Ono što se dogodilo idejom i nastupom ideje i realizacijom ideje, tim procesom, dakle, možda je prava riječ u kulturološkom smislu proces Arsevi, nešto je što Sarajevo postavlja na kulturološku mapu Europe ne kao jednog od gradova, nego kao grada lidera. Ovo ću vrlo jednostavno ilustrirati jednim malom činjenicom. Kad sam prije nekoliko godina boraveći u Seulu u velikoj korporaciji Samsunga, u razgovoru sa njihovim menadžerima za potporu suvremenoj umjetnosti, spomenuo da sam iz Sarajeva. Oni su rekli: Sarajevo? Arsevi? Što to znači? To znači da su u Južnoj Koreji znali i prepoznali i sa hvalom i divljenjem mi dali do znanja da i oni znaju što je Arsevi. Arsevi je nešto što je ulog umjetnika za mlade ovog grada, ove regije, ove države, ovog cijelog područja, bivše države, Balkana, ostalom Europe. To je polog za mlade. Žitelji ovog grada imaju pravo na Arsevi nakon toliko godina. A političari nemaju prava, nego imaju moralnu i etičku obavezu provesti dijelom tu ideju u onom dijelu koji se dotiče politike. Duboko se nadam da pored sve njihove deklarativnih izjava da pomažu, to nije dovoljno. Bit ću patetičan, kucnuo je čas da političari napokon dokažu da su osviješteni i da pređu, kako se nekad govorilo, sa riječi na djela. Mi smo na korak do stvaranja, do oživotvorenja te velike ideje stvaranja Sarajeva kao lidera grada na kulturološkoj mapi Europe i svijeta, da taj muzej koji jest zaživio kao kolekcija, ali da se pretvori u jedan muzej, u jednu tvornicu ideja u kojem na prvom mjestu vidim mlade i najmlađe i ove koji su sad najmlađi, koji će vrlo vjerojatno jednim dijelom i sami kročiti postati kreatori u suvremenoj umjetnosti. Jer umjetnici
moji kolege, likovni umjetnici, od umjetnika koji nisu toliko poznati pa do najvećih svjetskih zvijezda, njihovo jedino oružje, naše jedino oružje je riječ i djelo, artefakt. E pa sad, umjetnici koji su ušli u Arsenije, koji su podržali Arsenije, oni svojim djelom ne stoje statično i brane tu ideju, nego svojim djelom napadaju. Oni svojim djelom čine agresiju na neosviještenost. Gospodo, političari, osvijestite se. Učinite sve da Arsenije zaživi, jer Arsenije to će napraviti i ova sredina to zaslužuje. Ova to sredina ima pravo na Arsenije.